Točkica. Jednog potpuno običnog dana Marina je brala cvijeće u parku oko palače, dok su svi ostali ukućani otišli u posjet prabaki. Ili bolje rečeno, gotovo svi ukućani. Marina, jesi li spremna? Pripremila sam boju. Hajde, idemo. Kamo idemo? Rekla si da ćeš mi danas pomoći obojiti sobu. A možemo li to sutra? Ne! Nabavila sam onu boju koju si mi preporučila. Ali ako je ne potrošimo danas, izblijedjet će. Oprosti, znam da sam obećala, ali morat ćeš sama. Moram čuvati Barnabasa dok su ostali u posjeti prabaki. A zbog čega je Barnabas ostao doma umjesto da je pošao s njima? Ima ospice. O, kako se osjeća? Imam laganu vrućicu. Idem provjeriti kako je. Stigla sam, Barnabase. Jesi li budan? Donijela sam ti cvijeća. Barnabas? O, gdje je? Da, kamo je mogao otići dok te nije bilo? U radionicu. Bez obzira na vrućicu i neugodno bockanje ospica, Barnabas je otišao u radionicu i marljivo se bacio na izgradnju svog najnovijeg izuma. Jednostavno ga je morao završiti, jer je bio uvjeren da mu je to dosad najbolji izum. Barnabas! Sad sam u nevolji. Znala sam da ću te ovdje naći. Ostavi taj čekić i vraćaj se u krevet, mladiću. Ma molim te, Marina, osjećam se bolje, morao sam ovo završiti. Znaš li kako ću nazvati svoj izum? Vulkanokopter. Natrag u krevet, sad! Istovremeno je Dudley u Hedviginoj spilji obavljao naporan zadatak koji mu je naredila nemilosrdna gazdarica. Joj, da mi je pridrijemati. Dudley je dobio neugodan zadatak da raščisti prazne sanduke koji su se donedavno puni blaga nalazili na trgovačkom brodu koji je Hedviga potopila i opljačkala. Čega ovdje lijepog ima? Da, to boli. Opet se izležavaš, Dudley? Mrdni malo repom. Ako ne pospremiš sve do večeri, pretvorit ću te u karjaču. U to se pojavi Hedvigin špijun, divovska raža, da ispriča što je čula. Lakše, malo ništa te ne razumijem. Tako dakle, Marina i njezin mali rođak sami su u palači. Zanimljivo, savršena prilika da otme Marinu i tražim otkupninu. Dok je Hedviga kovala zao plan, Justin je Marini u palaču nosio slastan poklon. Gle, Vini, ovo je komplet čarobnih kistova. Olakšat će ti posao. Možeš ti to. Ne mogu bez tvoje pomoći. Kad treba raditi kistom imam 2 lijeve peraje. Reci, hoćeš li mi pomoći ili nećeš? Zaista bi ti željela pomoći, Vini, ali ne mogu Barnabasa ostaviti samog. Marina! O! Gle, tko je stigao. Nisam to očekivala. Imam poklon za tebe i nisam mogao čekati. Što to? Pogodi. Molim te, Justine, pogađanje mi ne ide. Pokaži mi. Evo. Što je to? Nešto ukusno za jelo. Probaj. Znam, to je jagoda. Kako možete razgovarati o jagodama dok moju sobu treba obojiti? Oprosti, Vini. Želiš kušati jednu? Ne, hvala. Naljutila sam je. Ne mogu održati dato obećanje. Hej, možda bi i mogla. A da Justin ostane s Barnabasom? Možda. Justin, Marina mi je obećala pomoći obojiti sobu, ali Barnabas se razbolio pa ga ona mora čuvati. Bi li pripazio malo na njega? Marina ti obećava zahvaliti poljupcem, no? Dobro. Ja ću ga pričuvati. To je to. Idemo, Marina. Dobro, pomoći ću ti bojati, a ne vješati slike. Kako ti kažeš? Dobro ga pazi i ostavi mi malo tih jagoda koje si mi donio. Pa naravno. Tako treba. Idemo!
Slušaj me dobro, Dudley. Polovica vojnika potiče sa mnom na glavni ulaz. Ti s ostalima čekaj na stražnjem ulazu da nam ne bi pobjegla. Je li jasno? Da, s vama ide pola, sa mnom ide pola. Neće biti problema. Zatim ćemo javiti Justinu i za nju ću tražiti otkupninu. On će sigurno odjuriti Anselmu, a Anselm će dojuriti k meni. Da, pola na prednji ulaz, a pola na stražnji. Sigurno će donijeti amulet. Uvjerit ću ga da ću Marinu osloboditi živu i zdravu, čim mi ga preda. Kad se napokon dočepam amuleta, svih ću ih se riješiti. Da, Edvigo, a što ćemo s trećom polovicom? Budalo jedna! Cijelina ima samo 2 polovice! Zapamti to! Dođi, pokazat ću ti radionicu. A da možda ostavimo to za kasnije, kad se oporaviš. A što kažeš na ovo? Vraćam se ravno u krevet čim ti pokažem svoj izum. Zažalit ću... Predstavljamo vulkanokopter. Vulkanokopter? A što je to? To je posljednji napredak u hidrodinamičkoj tehnologiji. O, zbilja? A kako radi? Pretpostavimo da se nalazimo nad podvodnim vulkanom. Voda koju vulkan zagrije pokreće turbinu. Vidiš, topla voda se diže, prolazi kroz turbinu i pokreće je. Kad se počne okretati dovoljno brzo i juri poput munje. Izvediva teorija, zar ne? Ili ja to vidim malo nevjerice? A možda malo. Da, ali ja ti mogu dokazati kako radi. O! Pokazat ćeš mi kako radi kad ti se ospice povuku. Pokazao si mi izum, a sad natrag u krevet, mladiću. I neću čuti ni riječi. Da, stanite malo. Iako nisu pronašli Marinu, Dudley je zarobio 2 vrijedna taoca. Da, nije izašla na stražnja vrata. Da, sigurni ste da vam nije promakla? Naravno da sam sigurna, a jesi ti sigurna da nije tebi promakla? Da, mi smo uhvatili drugo dvoje, želite ih vidjeti? Kako si mogao ikoga oteti, Dudley? Marina je zacijelo otišla i povela rođaka. Nekoga smo oteli. A gdje su? Eno, tamo. Ne mogu vjerovati, princ Justin i Barnabas. Ipak bi nam moglo upaliti. Zarobio sam princa Justina. Mogli bismo njega oteti. Toga sam se već sjetila, tupane. Lijepo od tebe što si došao. Raskomotite se. No, da vidim, kako bismo mogli zabaviti naše goste, Dudley? Baš nikako. Dudley, ostani s njima i ne ispuštaj ih iz vida. Dobro. Hej, klinac nam ne treba. Onda klinca baci. Za amulet nam treba samo Justin. Barnabas! Ne brini za mene! Vrati se u palaču i čekaj Marinu! Ne čekam ja nikoga. Ovo je krizna situacija i zahtjeva akciju. Onda klinca baci, ha? Pokazat ću ja njoj. O, ostavit ću Marini poruku. To će biti dovoljno. A sad pokret! Za to vrijeme, Hedviga je Justina odvela u svoju spilju. Naravno da neću dopustiti da mi se vrijedan plijen poput princa Justina utopi samo zato što mu je ponestalo napitka za disanje pod vodom. Otplivaj na površinu, Dudley, i poruči Anselmu da želim pregovarati s njim. Reci mu da mijenjam princa Justina za amulet moći. Ponovi! Da, Justin, pronađem, kaže mu, imamo Anselma, moći. Stvarno misliš da on to može zapamtiti? A neka sam hobotnica ako može. Javit ću ti kad budem tražila tvoje mišljenje. Znam sad, želimo Marinu u zamjenu za Anselma i amulet. Blizu, ali daleko. Ako mi se odmah ne makneš s očiju i ne vrati se čišćenju sanduka, počet ću vrištati. Da se nisi maknuo. Što radiš ovdje? Nisam se mogao samo tako vratiti u krevet, Justine. Slušajte vas dvoje, otmičara. Na drugom kraju ovog užeta je divovski kit. Oslobodite Justina ili će vas napasti. Čast mi je upoznati hrabrog viteza. Kaže da na uzici drži kita. Misliš da je to istina, a? Da,
Ne znam. A ja mu baš i ne vjerujem. Zaleti se gore, Dudley, i provjeri govori li istinu. Važi. Čekaj malo, Dudley. Ja ne vidim ni uže. Evo ga. Vezano je za stijenu. Ovdje nema kita. Bježi odavde, Barnabas! Vratit ću se, Justine, spasit ću te. A sad bi bilo dosta, malene, predstava je gotova, zaustavite ga! Ovo je domišljata, doista praktična stvarčica. Dovoljno praktično da uhvati jednu plavokosu sirenu pa da dobijemo trio. Vještice, misliš da će Marina pasti u zamku? Doći će nas spasiti i to ne sama. A kako će znati gdje ste? Znaće, ostavio sam joj poruku u palači. A? Tako dakle, Marina će se vratiti u palaču. Neće nas primijetiti ako je sačekamo u zasjedi. Što joj namjeravaš učiniti, Hedvigo? To ovisi o tebi i Anselmu. Ako mi Marina padne šaka, tebe mogu poslati Anselmu s mojim zahtjevima. Idem sada, pobrini se da ostanu vezani. Ako ti pobjegnu, izvadit ću ti sve zube i počisti te sanduke već jednom. Da. A ja idem po ulazicu za moć. Amulet moći uskoro će biti moj. Rekla sam ti da ćemo brzo biti gotove. Hajmo se igrati. Reci 6 neparnih brojeva. 1, 3, 5, 7, 9 i 11. To je potpuno točno. Ne samo da može krasno bojati, već zna i brojati. Djevojke su požurile prema palači da bi Justina oslobodile čuvanja djeteta. Hedviga ih nije mogla stići prije nego što stignu u palaču. Kako to da sam tek na pola posla? Dudley, da ti nije možda teško? Da ti kažem kako ćeš završiti za čas? Da? Reci mi kako? Teško mi je to dobro opisati, ali ako me odvežeš, mogao bi ti pokazati. Ako to učinim, Hedviga će mi iščupati sve zube. Ali bez njegove pomoći onda nikad nećeš završiti. Valjda imaš pravo. Dobro. A napokon osjećam ruke. Da nisi izvodio trikove. Ne brini, neću. Važi, dakle, što si smislio? Najprije nam trebaju jedro i vrata s potopljenog broda. Za mnom! Hej, to mi se čini malo komplicirano. Želiš li završiti ili ne? Dečki, stigle smo. Barnabas, Justin. Nisu bili u Barnabasovoj sobi, a nisu ni u radionici. Što je ovo? Poruka od Barnabasa. Ona je stara vještica zarobila Justina. Ništa ne brini, pošao sam u akciju spašavanja. Vini, dođi, nevolje! Zdravo, djeco. Ne brini, ti idi pronađi Barnabasa i Justina. Ja ću srediti ove razbojnike. Što ćeš učiniti, Vini? Otpjevati operetu. Uhvatite sirenu, budale! Što je s tobom, Hedviga? Zar si gluha ko top? Što se to? Kako može? A mislila sam da bismo se mogle sresti, pa sam začepila uši. O, sad sam u nevolji. Osjeti moj bijes, mali stvore! Gotova si! Ha, ulovi me, kupit ću ti novine. Zaboravila sam Marinu. Kako sam samo dopustila ovom beznačajnom stvorenju da me smuti? Ali moja će ipak biti zadnja. Drugom ću se prilikom obračunati s glupim škampom. Ovo je bilo za dlaku. Morat ću glasnije vrisnuti. Uskoro smo gotovi, Dudley. Da, nadam se, dečko. Moramo završiti prije nego li se Hedviga vrati, jer će mi trebati gebiz. Jesi li završio, Justine?
Sve je spremno za pokret. Morat ćeš zadržati dah. Zrak nam je potreban da napuni jedro. Samo nakratko. Izvoli. Da, zaista jednostavno. Kako mi nije sinulo? Gurni malo odozdo, Dudley. Važi. Jel ovako? Dobro, samo tako. Gurni malo snažnije. Računajući na to da još uvijek može Justina zamijeniti za Amailiju, Hedviga se požurila prema spilji. Da, sad smo iznad odlagališta sanduka. Kako ćemo ih spustiti? Ti otplivaj do hrpe, Dudley, zatim ću ja ispuštati zrak i teret će se polako spustiti. Da, ovdje sam. Spreman? Da, spusti zrak. Pao je mrak! Tko je ugasio svjetlo? Uspjeli smo, Justine! Siđi sad i bježmo odavde! Justine! Barnabase! Marina! O, Justin! Kako sam sretna što si dobro. A kako si znala da smo ovdje? Barnabas je ostavio poruku. Mudrica. Hej, pozdravi i mene! Dirljivog li prizora, ko bi rekao, sve tri kruške zrene su za berbu, sad me čujte, Hej, vas dvoje, dođite ovamo! Pobjeći ćemo s pomoću balona! Stižemo! Slušaj me, još kratko ćeš morati zadržati dah, važi? Navikao sam. Što je ovo k vragu? Ekspresni balon kreće! Stiže nas! Moramo još ubrzati! Ja se zadnja smijem! Kako mi barakuda! I sad mi nećete pobjeći! Vratit ću ti ovo! Pusti nas! Imamo mali problema! Svrbi me! Kako me svrbi! A ne mogu se prestati češati! Kako me svrbi! Zbog čega se češa kao luda? Izgleda da su ospice s tebe prešle na nju. Dobila sam morsku bolest! Kako me svrbi, kako me svrbi! Ne! Jaj! Bok, kako ste mi? Čitavi smo, hvala Bogu. Hej, vidjela sam Hedvigu kako se češe kao luda. Što ste joj učinili? Hej, čemu se smijete? Ajde, recite mi već jednom. Što je se dogodilo? Vidjet ćete vi kad mene budete nešto pitali. 2 dana kasnije Barnabas je ozdravio i poveo Marinu i Justina na pokusnu vožnju vulkanokopterom. Sad smo iznad vulkana! Juhu! Držite se sad!
Nisi mi rekao da ćemo letjeti. Oprosti, nisam mislio da ćemo stići ovoliko visoko. Za to se vrijeme Hedviga u svojoj pećini nije toliko veselila. Kakvo poniženje! Kako sam mogla dobiti ospice od onog malog? Da, večera je gotova. Kako je to moguće? Ospice uvijek možete dobiti. Trebali biste nešto pojesti, Hedvigo. Nisam gladna. Da, fina morska salatica. Ne! Ali morate. A gubi mi se s očiju, idiote! Cijelu si me zaslinio! Čime sam ovo zaslužila?